Omiljeno okupljalište na obali rijeke Kupe. Nakon nekoliko je mjeseci opet otvoreno. Kako je prošlo otvorenje novo uređenog restorana, pogledajte u nastavku. Što je 4,5 mjeseca bio zatvoren zbog preuređenja, kultni karlovački restoran na desnoj obali Kupe, poznatiji kao Kvaka, nedavno je zasjao u novome ruhu. Nadamo se da je. Potrudili smo se, pripremali smo ovo cca mjesec i pol dana. Smatram da smo to relativno brzo napravili. Nove vlasnice, Renata Grubešić i Tatjana Rehorić, potpuno su preuredile ovaj restoran uloživši više desetaka tisuća eura kako bi nova Kvaka dobila drugačiji izgled. Nešto između retro, shabby chic, vintage, nešto što je u principu bila moja davna želja i konačno mi se ostvarila. Potpuno novi interijer nije ostao nezamjećen kod brojnih Karlovčana koji su prisustovali otvorenju. Osvježen je prostor, jako mi se sviđa. Što mislite o novom izgledu restorana? Impresionirana sam. Samo ako tako ostane, ako bude koliko toliko klijentela građanski orijentirana, ne kao što mi jesmo balkanski sistem, jel? Ne. Da čuvaju ovaj prvi dojam koji je fenomenalno, stvarno je lijepo. A kako bi zadržali razinu kvalitete, nove vlasnice osmislile su tematske dane, kao što je nedeljni obiteljski dan kako bi se roditelji, ali i djeca imali čime zabaviti. Zato se samo po sebi nameće pitanje, koju su ciljanu skupinu vlasnice odabrale? Vjerujem da ćemo se uspjeti približiti svoj klijenteli. Cijenama smo relativno pristupačni za grad Karlovac. Prepustit ćemo taj dio ljudima da dođu da provjere i da nam daju iskrenu ocjenu. Njihovu viziju prepoznali su i gosti. Vrlo je osvježen prostor, novo je i jako lijepo za nekve proslave rođendane, djevojačke večeri, pa čak i za neko malo vjenčanja. Jako je intimno i ugodno je jako. A to znači da ćete ovdje svrati u slobodno vrijeme da pojedete kakav obrok? Naravno, su šetnje i dobru klopu i naravno i koju cugicu. Neizostavna je vrhunska gastronomska ponuda koja je prilagođena svakom nepcu, ali i tradiciji koje je ovaj restoran ostao vjeran. Kakva kuhinja ovdje dominira? Možda neka specifična? Da li ste uveli možda neku internacionalnu kuhinju? Kuhinja, nastojat ćemo da ostane onako kao što je bila, kao što je poznata. Restoran Kvaka je inače kultno mjesto. U 7. mjesecu slavimo 50 godina postojanja istog. Ostavit ćemo ovaj dio ribljeg menija kao što je bilo, znate sami Kvaka je poznata po lignjama. Malo ćemo se približiti možda mlađoj publici vezano sa nekakvim rižotima, lignjama, što smo stavili po dosta popularnim cijenama. Za prave poznavaoce mesa stavili smo bifteke, ramsteke koji će biti servirani na jedan poseban način. Isto kažem, moći ćete se uvjeriti, dođite, provjerite i prosudite sami. Hoće li ovdje moći biti organizirane veće svečanosti? Pa u nekakvom prosjeku nekakvih cca 50, 60, čak i do 70 mjesta sjedećih. Baziramo se možda na nekakvim svadbenim svečanostima, krstitkama. Mislim da je prostor uređen baš za tako nešto jer je onak romantičan, a takve svečanosti su romantične. A znaš dobro da sam bolan i da neću prekrasno netaknutu prirodu u središtu Karlovca, preuređeni interijer te obogaćeni jelovnik. Ne sumnjamo da će Kvaka ostati i postati omiljeno okupljalište gdje će mnoge Karlovčanke i Karlovčani, kao i turisti, rado svraćati.